Ojo. A kako je Hrvatska slavila i dočekala novu? Uz mnogo vatrometa i još više novogodišnje želje. Trenutke za pamćenje u ludoj noći donosi Ida Hammer. U Hrvatskoj i gradovi ujedinjeni u veselju, jer stigla je 2024. Na ulicama diljem zemlje deseci tisuća ljudi. Kakva ti je bila 2023. godina? Pa nevjerojatna mi je bila, stvarno! Odlična! Super, star je sve uljepšao, promocija! Ne, naravno, da! Let 3 i Zagrebačka filharmonija na prepunom središnjem trgu glavnog grada zabavljali su brojne turiste i Zagrebčane. Želimo čestitati novu godinu! I puno sreće i zdravlja! Sretno novo godine, sretno novo! Riječane i njihove goste u novu godinu poveo je Džiboni, kojim se kao iznenađenje pridružio Damir Urban. Rijeku u zabavi nije spriječila kiša. Ne smeta, da pače, ima jednu posebnu čar. Meni je super, ja volim kad je puno ljudi, volim kad je puno glazbe. Nekoliko tisuća ljudi na prepunoj splitskoj rivi prvo je zagrijavao reper Grše. Pličani su u novu godinu ušli uz Doris Dragović, koja je za njih naručila i snijeg, a večer otvorila, kaže, svojom bezvremenskom porukom. A to je da nam svima skupa malo za sreću treba. I mislim da je to nešto što nekako će ljudi prepoznati i osjetiti. Se zvuči kao kliša, stvarno počeli smo iz ničega. Počeli smo iz podruma, ono, ladnoga, gdje je vlaga curila. Gdje smo bili u tri jakete i došli smo do ovoga i stvarno preponosno se osjećam. Jako mi je lepo, znači top mi je, super mi je. Split i Dubrovnik s najraskošnijim jedini su veći gradovi koji su u ponoć imali službeni vatromet. U Zadru je Jole malo zapjevao i na RTL-ov mikrofon, a građani otkrili što bi 2024. moglo učiniti boljom godinom za sve nas. Više novaca ljudima, penzionerima i zdravlje i mira u Hrvatskoj. Novogodišnje želje su da svi rade na sebi, da svima donose dobro i da čuvaju svoje najmilije. Najbitnije je da ljudi slijede svoje snove, da budu hrabri u tome što žele. Od Dubrovnika do Slavonije i Osječke tvrđe, ples na otvorenom koncerti i noć puna nadanja i želja. Da ću se obogatiti konačno, da ću imati puno novca i da ću moći svaki drugi dan na masažu. U nekim segmentima je bilo dobro, u nekim nije. Evo, jedan bi promijenila, ali to neko ostane onako, nešto za mene. Manje inflacije i više zabave. Da se svi zdravi, veseli, bojite ljubav i mir u svijetu svakako. I uživajte u životu. Upravo da uživate u životu i onim malim radostima koje ga čine lijepim, želimo vam i mi.